Mi smo jedinstveni. Komentar je to Tomislava Panenića nakon izbacivanja Drage Prgometa iz Mosta. Istić uvodio je samostalne pregovore sa Zoranom Milanovićem bez znanja nacionalnog vijeća. Individualizam je jedna od velikih prednosti koncepta Mosta, pojašnjava Panenić, ali individualno pregovaranje ne žele. Sam Drago Prgomet danas objašnjava da on nije pregovarao, nego samo razgovarao sa Zoranom Milanovićem i to kako bi prenio stavove Mosta. No razmimoilaženje mišljenja oko tog događaja u Mostu nisu mogli premostiti. Hoće li moći premostiti razmimoilaženja s HDZ-om ili SDP-om i s nekim od njih postići dogovor, još nije izvjesno. Stoga se kao treća opcija sve češće u javnosti spominju novi izbori, uzme li se u obzir da je i opcija vlade nacionalnog jedinstva također prilično nepremostiva. Kakvo će mišljenje u konačnici MOST zauzeti oko pitanja novih izbora ostaje za vidjeti, no Panenić je svoje osobno još jučer jasno iznio. Ja osobno nisam za to da dođemo do ponovljenih izbora, zato sam ono da kroz pregovore ono i razgovore nađemo rješenje koje će zapravo zastupati stavove MOST-a. S tim će se složiti i Drago Prgomet, koji također nije za nove izbore, ali ističe da ako će njegov glas biti presudan, neće ga dati Zoranu Milanoviću i po cijenu novih izbora. Da ga neće dati niti Tomislavu Karamarku, to je od ranije jasno. Iz te perspektive razlaz Mosta i Prgometa mnogi su protumačili kao Mostovo približavanje HDZ-u u pregovorima. Ako je suditi prema izjavama pojedinih članova, niti to nije istina. Panenić na pitanje koma je on osobno bliži, ponovno u prvi plan stavlja zajedništvo. Ja sam osobno za onu opciju koju će donijeti većina. Znači, svi mi imamo možda svoju neku preferenciju i zato je ovaj potez Prgometa problematičan. Znači, ako se nađemo svi zajedno i razgovaramo i donosimo odluke, možda će trebati više kompromisa, ali ti kompromisi su onda znači da napravimo bolji rezultat. S kakvim kompromisima će do što boljeg rezultata u drugoj rundi pregovora, MOST će iznijeti nakon svojevrsne trodnevne karantene. Kako neslužbeno doznajemo, žele se povući i u miru, bez pritiska javnosti, analizirati cijelu situaciju i donijeti najkvalitetnije odluke. Hoće li izbacivanjem Prgometa doći do daljnjeg osipanja i koliko će od 19 izabranih u karantenu, odnosno ostati uz ovaj politički koncept, ostaje za vidjeti. U MOST-u za sada garantiraju za njih 16, HDZ-u nedovoljno, kao i preostala 3 SDP-u.